živiš u postanarskom stanu Tako. i primaš goste iz cijelog svijeta da spavaju na tvom kauču. Tako, u to isto vrijeme sam dužan i Bogu i vragu. Ovaj. <laughs> Tako sam se zaljubio putovanja, a kako tada nisam imao novaca. svi će doć, pozdani, svi će doć tuga, lijevo desno, samo otok se može napraviti posao. Znači to je ono najgora zabuda koja postoji. Tako, prvi pravi posao bio posao brokera. Printali smo kao kartice za cijepljenje. Imao se doslovno ono kao... Znači to je bilo tri godine praktički putovanja. Da. A gdje u tom dijelu upada ovaj dio oko najboljih posla na svijetu? A to je bilo... Danas imamo specijalnog gosta. Prvi gost koji je napisao knjigu dolazi u Tipsy podcast. I to ne jednu knjigu, nego dvije. Od autostopa po svijetu, couchsurfinga do uspješnog ugostitelja. Danas nam je gost Tomislav Perko. Perko, dobro došao u Tipsi podcast. Hvala lijepo, Dario. Eto, drago mi je da sam ovdje. I nama je drago što si ovaj gost. Znamo se već neko duže vrijeme sad. Upoznali smo se na jedan specifičan način, to ćemo kasnije spomenuti. Ali tvoja priča mi je super zanimljiva od kad sam je čuo prvi put i još pogotovo uz ovu nadogradnju, uspješnog ugostelja. Tako da mislim da imaš ono šta za ispričati, imaš šta za reći. I zaboravio sam spomenuti da je Perko jedan uspješan predavač i da drži ovoga predavanja o svom životnom putu i svojoj životnoj priči. Pa ajmo mi krenuti od početka, a početak kreće negdje još na faksu. Pa da. A, da, priča je dosta duga, probat ću je sažeti što je, što je, više moguće. Na faktu sam otkrio putovanje, otkrio sam taj svijet couchsurfinga, igrom slučaja su turisti iz svih grajeva svijeta dolazili kod mene doma, spavili na mom kauču koji sam dijelio jedan podstanarski stan na Pešćenici sa svojim cimerom Marinom. Uh, I tako sam se zaljubio putovanja, a kako tada nisam imao novaca, uh, otkrio sam taj svijet alternativnih načina putovanja. Prvenstveno to znači putovati sa što manjim budžetom, a da opet uh, iskusiš određenu destinaciju u njenoj potpunosti. I onda sam otkrio tu, ne znam, autostop, otkrio sam taj couchsurfing, otkrio sam razne te elemente uh, alternativnih načina putovanja i onda sam što za vrijeme fakulteta, što pogotovo kad sam završio fakultet, krenuo putovati svijetom. Ovaj, a, to moje najduže putovanje je trajalo skoro tri godine, znači tisuću dana. A, I tu su nastale moje dvije knjige, 1000 dana proljeća i tisuću dana ljeta. Jedna se bavi tim putovanjima prije tog puta oko svijeta i kako je sve to počelo, dok druga knjiga obrađuje ovaj, a, to moje putovanje a, oko svijeta. A, I to je ono, u, u kratkim, najkratki. Baš se ga sažao, sažao <laughs> ga malo i previše. O, pa ću te ja onda postaviti par e, potpitanja. pitanja. To, taj dio života sa putovanjima je krenuo. E, kako je, znači bio je faks, onda si krenuo raditi, pretpostavljam, tako kao pa Za vrijeme broker. faksa sam, tako je, za vrijeme faksa sam radio nekoliko poslova, ali onaj prvi ozbiljni posao prvi bio... Pravi posao tako, faksa, prvi pravi posao. prvi pravi posao bio posao e, brokera. A, to sam još ono, za vrijeme, fax Zaljubio zaljubio se u te dionice, nešto ono, raste, pada, prodajem, kupujem, to mi je bilo dosta zanimljivo. Kupio sam si od tog prvog ozbiljne, o, od prve ozbiljne zarade sam si laptop kupio, pa sam došao na fax tada dok još niko nije imao, to jeste, rijetki su imali laptop. Sad došao malo preseravati, ono kao, mene, pratim dionice, Zagrebačka burza, ovo, ona, pola toga nisam imao pojma, iskreno šta znači ali je bilo fora ovaj super i onda izle, sam... super je izgledao da tako. tako i ono prijatelji su ono šta perka nema na faksu on zarađuje milijune ili nešto <laughs> možda sam se samo tako ovaj, predstavljao ali e, ta karijera je bila dosta intenzivna i kratkotrajna to je trajala neki godinu dvije možda kada je došla, ako se ne varam, 2008. 2008 godina. Da, poznata je 2008. kog godina imao tako ikakve veze sa dionicama, sjeđa se 2008. To je istina, da. I onda se priča okreće. Naš ured je bio u Gundulićevoj i odmah zapravo iza ugla je bio jedan juice bar, zvao se Cyberfunk kafe. Tad je bio juice bar i internet kafe u jednom. Uh, ja sam tamo išao na pauzu za posao, ono, dođem tamo kravata odjela, naručim neki smuti ovo ono, nešto zdravo. Pojedem, vratim se na posao, pun stresa i slično. Uh, i onda kako je došao taj pad krah burze i ovo, Ono sam se jednostavno morao si laptop prodat kad <laughs> no. uh, ovaj odlučio sam se Ostaviti posla koji mi je donosio većinom stres i igrom slučaja za jednom ono dok sam ja odlučivao kako ću dati otkaz i tako dalje Sam se našao u tom džuz baru i Jednostavno pitao vlasnike mogu ja tamo raditi koji su prvo naravno nasmijali kao šta jedan broker hoće raditi u U juice baru kao konobar i raditi svježe cijeđene sokiće s tim njima, rekao, vidi se da nemate dionica. <laughs> da, <laughs> znate šta se dešava. ono, mislim, bilo je smiješno, odmah smo malo nešto porazgovarali, sprijateljili se i tako sam ja krenuo prvi put u životu zapravo raditi ugostiteljstvo. I onda tu je u to vrijeme sve to bilo sa tim putovanjima, kako su ljudi dolazili kod mene i slično. Onda sam Onda si ti radiš znači, u džus baru, živiš u postanarskom stanu tako. i primaš goste iz cijelog svijeta da spavaju na tvom kauču. Tako, u to isto vrijeme sam dužan i Bogu i vragu. Ovaj. <laughs> laptop je već znamo pa, je ta, tako je, da. Mislim da nije laptop prodan, ali ovaj, sva sreća nisu kamatari bili u pitanju, nego sam ono, od obitelji posudio novce, koje naravno ne možeš izgubiti. Aha, ti si, posudio, dionice, ti si posudio je. od obitelji, jer ekipa sigurno je, daš to što sutra imaš dionicama izgubiti ovaj. <laughs> bar je tad bila takva, takva priča i onda jednostavno igrom slučaja kažem ono u to vrijeme sam i završio fakultet i uh, počeo pisati tad je bio facebook zapravo jedino i blogovi su bili jedini način uh, zapravo da nešto pišeš i dođeš do neke publike nazovimo mm -hmm. to tako i pokrenuo sam tu svoju facebook stranicu to je bilo mislim dvije tisuće desete, tako nešto Uh, I ništa lagano su ljudi počeli se interesirati u, moja, u ta moja putovanja i uh, ono, odlučio sam kad završim fakultet, neću ni dodjelu diplome diploma, nego idem ja A kao. A čekaj, nisam skužio sad ovaj prelaz, znači ti radiš, pokrenuo si, radiš u juice baru, ljudi spavaju kod tebe, Počeo si pisati na Facebooku o putovanjima i krenuo se putovati. Tako krenuo sam putovati m, prvenstveno nešto kraće po Europi. Tjedan dana, tu, mjesec dana po Europi, dva mjeseca u Španjolskoj, znači kad nisam imao ispite. Ovaj, a, tad sam. I što se tiče posla u Juice baru, je zapravo to je trajalo nekih godinu dana. Mm -hmm. Tako da tu sam Krenu putovati, ta neka kraća putovanja, ne znam, prvo putovanje do Sofije, pa sam onda stopirao malo po Hrvatskoj kad sam imao godišnji odmor i slično. Ovaj, kasnije kad sam dao otkaz u, u baron onda sam krenuo malo ozbiljnije putovati po Europi, po Španjolskoj. Organizirao sam jednu autostop utrku od Zagreba do Istambula gdje se prijavili, ja mislim, 15-ak ljudi. Ovaj, tako da ono, što gradio to, što sam... Što to znači autostop uh, utrka? Pa, samo no, po sebi ja absolutno ništa. Ovaj, e, bila je fora što sam ja, kako sam pisao na toj svoj Facebook stranici, hrpu sam poruka dobio. Mislim, kad kažem hrpu, najvratnije sedam ih je bilo tako nešto. A u to vrijeme je to bilo... <laughs> sam... Sedam je bilo... Sedam je se bože, sedam ljudi zna ko sam i šta ja radim. Mm -hmm. ovaj, tako da, počeli su mi pisati poruke kao ono, joj, super mi je kako to radiš, ono ja... E, ili nikad se ne bi samo usudio na tako nešto, ili joj ja bi, ali nemam s kim, ili ja sam cura pa nije sigurno, joj ovo, joj ono. Ja sam rekao, gledajte ljudi, ok, nemam problema, ajde idem ja sa vama, idemo svi skupa i na taj način sam im nekako pružio priliku da, iako su sami htjeli ići, to jest ono, nisu htjeli sami, nisu imali s kim drugim zapravo, skupio sam tu ekipu preko Facebooka, doslovno smo se upoznali večer prije, Podijelili smo se u parove koje smo mijenjali između svakog grada. Ja sam organizirao smještaj u, mislim da je bio Beograd, onda je bio, ne, bilo je Skopje, Tesaloniki, Ksanti i Istanbul. I ono, između svakog grada smo mijenjali parove, izvlačili smo i šire, ali tako neke gluposti. I imali smo pravila, ono, ko, ne znam, prvi dođe na odredište, dobije tri boda, ko završi u nekom selu, spava u štale, neko dobije 20 bodova. Evo, ono, totalna gluposti smo radili da bude više smiješno nego sad, ono, da to bude... To si ti smiješao ovaj koncept i, pa, i, i da gemi, sam... gamificirao putovanje. Mislim da sam ja sve to ovaj, smišljao. Davno je to bilo, ali možda sam imao pomoć od nekih, nekih prijatelja, poznanika, nešto. Tad si imao 26-27 godina manje zapravo, to je 24-25. Da. da me, da, da, je, da ovaj Tako da da, onda je sve, sve to ono lagano, lagano išlo i onda sam čak sam i prve neke sponzore našao što je bilo super jer sam u isto vrijeme mogao putovati i otplaćivati svoja dugovanja iz prošlosti. Ne? I onda sam ono, kako sam dao zadnji ispit na fakultetu, rekao sam idem sad na malo duže, duže vremena, gledao sam to vrijeme onaj film 500 days of summer i rekao ovo mi je super ideja za putovanje kao Slijediš e, sunce i to jest ljeto gdje god ideš Ali 500 dana mi je bilo premalo pa sam rekao idemo 1000 dana ljeta na putu oko svijeta to je bilo kao ime tog putovanja I jednostavno mislim to je bilo 2011 10 ili 11, 10, 9 2 11 krenuo na prema Beogradu, Ivanja Reka, još dok se, dok se bile bliže ove naputne kućice, prije nego što je Ikea bila. Ovaj, autostopom? Autostopom sam krenuo i, da, prema Skoliko prema para istopom. u džepu? Pa bilo je to nešto stvarno sitno. Ovaj. Mislim da mi je budžet na tom putovanju mi je bio nekih između 5 i 10 eura dnevno. Ovaj, ali to je obuhvaćalo sve, znači od vizi, hrane, pića, smještaja, ponekad sam morao i smještaj plaćati, naravno i prijevoz i slično. Par i avionski karata jer neke zemlje ne možeš baš preći autostopom i slično. Ovaj, u jednom trenutku mi se brat ženio nakon skoro dvije godine putovanja, pa sam se vratio u Hrvatsku na par tjedana da prisustujem bratovom vjenčanju i slično. Da, da. Kako, si... kako su te našli? Našli bi... su me... A, bio sam u Tanzaniji. Na, Tanzanija što je bilo super, dogovorio sam se pokojnog starog sam a, doveo u Keniju, jer njemu bila kao životna želja da je ode na safari. I kako sam imao te sponzorske neke novce, ono, rekao sam, ajde idemo, idem starog do furat ovaj kod sebe i ono, stari je došao u Keniju, na Nairobi, provili smo, ja mislim, dva tjedna zajedno i onda smo se skupa zapravo vratili Aha. u Zagreb. I ja sam poslije toga, ne znam, nastavio u Južnoj Americi neki skoro godinu dana. Stari je i... bio zadovoljan. Stari je bio prezadovoljan, to je do kraja života pričao. Ovaj, mu se želja, a? Pa da, kako je on bio sa Masai ratnicima i spavao a. u šatorima i to, to mi je bilo... Bilo uh, bilo jako, jako lijepo iskustvo, tako da... A ovaj, dobro, i, a šta je onda, si dobio samo Facebook, e, poruku na Facebook, e, Burki, ženim se, vraćaj se. <laughs> U nadući. principu da, mislim da je Skype bio i brat e, i tadašnja zaručnica, samo su valjda pokazali prste, nešto ovo, ono, ja rekao, a imao sam već plan ići preko Etiopije, Sudana, pa doći do Hrvatske autostopom kroz Afriku, a možda je bolje da se to nije ovaj, ispunilo. <laughs> Tako da ono, to rekli su, ženimo se, ja rekao, dobro, doći ću da. i to je u principu. Samo da si se vratio i vratio. onda si se, se vratio opet nazad gdje si stao, jer... nije mi se više dalo biti u Africi, pa sam rekao idem ja samo do Južne Amerike. Spočet kupio sam avio i više nisam htio plovit jer sam preplovio Indijski otvijan kad sam išao od Australije do Afrike. I to mi je bilo ono, ja ne želim više biti. Koliko je to trajalo? A, 45 dana, ali se nema, mjesec i pol. E, to je bilo baš zanimljivo, a? Bilo je užasno zanimljivo, sa naglaskom na užasno. Ovaj, mislim, nisam nikad plovio u životu, to je bila jedrilica od 13 metara, ako se ne varam. Bilo nas je četvoro na, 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 toj barci. To se isto ono, kako se to kaže, kad brod ustopaš? A to je boat hitchhiking zapravo. Boad I hitchhiking. Ima, ima, jedna web stranica, nisam baš došao u luku i ono digao e. palac. Ali postoje mi ono neki drugi način i mislim da se sad se ne mogu sjetiti kako se zvala ta web stranica, uglavnom kapetani su znali tražit kao nekog posadu da, Aha. da im pomognu sa tim ono, dužim prijelazcima oceana i slično. Ja sam naravno rekao, ja sam iz Hrvatske, imam jako puno iskustva u Rođen na mor. Da, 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 ono, trajekt od Splita do Brača, to mi je bilo plovidba najveća u životu. Ali sam znao, ono, kad dođem na, na brod, da me ne može izbaciti, misliš, šta on zna, ili ja imam iskustvo, ili ne, realno. A i naučit ćeš nešto. Da, da da naučio sam i jako puno je mislim bilo je iskustvo pane ono poslije uvijek mogu reći ono preplovio sam indijski ocean a, stopirajući brod ako ništa imam neku dobru, dobru priču i znaš šta više nikad nećeš neću definitivno nikad više da to je jedno životno iskustvo koje je to. Drago mi je da sam odradio, ali nikad ne bi ponovio. Da, da dobro, u tim godinama je to još i prihvatljivo sad. To istina, da. Lovim baš i više i ne. A, daj nam reci, daj nam neku ono najzanimljiviju stvar i najnezanimljiviju stvar koja je ti se desila ono na tim putovanjima. Pa dobro, evo recimo, to, ta plovidba preko Indijskog oceana je definitivno bilo onako nekom kad čuje, stvarno zanimljivo. Jer ne desi se svaki dan valjda da ustopiraš brod i preploviš ocean, pogotovo bez iskustva i, i slično. A ujedno je to bilo i najnezanimljivije jer doslovno čitav dan nema šta, šta rad. Pročitao sam knjiga i knjiga koje su sve što, što je bilo uh, na, na, na tom brodu. Mislim, zovem ga brod, nije brod, ne znam. Kola, jedrilica. nazvat ćemo je tako. Ovaj, uh, ali stvarno kažem, bilo je tu. To je putovanje trajalo skoro tri godine. Svaki dan je nešto bilo. Svaki dan je ono, užasno je, nezahvalno je ono, ja isto kad kažem jednu stvar onda se sjetim druge i treće moglo bi tu pričati doslovno satima i satima. Ovaj, a, I a, teško je izdvojiti stvarno nešto ono što je bilo, a, što je bio top ili neki minimum, ali recimo i što smo spomenuli kad je pokojni stari došao u Keniju, to je isto mm. bilo jedno ono, ne samo nije, nije bilo samo sebično super, nego ono kao i usrećio sam nekog koji je meni ono, jako puno toga dao u životu i slično. Super. A je li bilo ono opasno na tim putovanjima da si nekad našlo se u situaciji u ono, šta ću sad kao... A čuvi. bilo je, bilo je. Mislim, ja sam stvarno nekonfliktna osoba, ovaj, tako da nije bilo nikakvih gluposti što se tiče da sam ja ulazio u neke probleme i slično. Imao sam ono zdrav razum i nisam se iskreno ono, uh, nisam se nalazio u glupim situacijama, nisam stopirao preko noći, nisam podao sam nekim gradovima po noći i tako dalje. Uvijek sam u svakom gradu više manje sam imao nekog domaćina ili domaćicu koji su mi pokazivali grad s kojima sam mm. ja bio, pa ono, nisam nikad bio, ajmo reći, nesiguran. Bilo je par, ono, pijanih vožnji, uh, ne da sam ja pio, ne, yeah. <laughs> nego ljudi koji su me pokupili, ali kažem, u isto vrijeme sjećam se kad sam recimo to za vrijeme fakulteta, dok sam putovao malo u Europom i vratio sam se u Zagreb. I skoro sam dobio batina jer su bio je Dinamo Hajduk i ovi su mislili kao da sam navijač Hajduka. Ja ako sam išao na tekme još Dinamo je prije ove, putovao, to su mi isto još prva putovanja ono, u Amsterdam protiv i 2007. i slične stvari. Ovaj, skoro sam dobio batina jer su neki bad boji boysi mislili da sam Znači, da tri godine putovanja po svijetu i skoro dobiješ pp Upravo doma. tako, upravo tako. Tako da ono, kažem, naravno moglo se hrpa, hrpa, loših stvari desiti, ono, od nekih bolesti pa do, ne znam, jednom su me samo upljačkali kad sam bio u Peru, uzeli laptop i fotić, tako da nije ogromna šteta bila. Ovaj, ali kažem, bitno je samo koristiti zdravi razum, logiku i nema tu nešto ne, nečeg prestrašnog. Pre Ljudi misle da sam ono ja neki avanturista. Ja znam zapravo je stvarno bio običan lik koji je se služio tim malo drugačijim metodama putovanja i imao je tu jednu priču koju znam, tu i tamo ispričat čak i danas. Znači, to je bilo tri godine praktički putovanja. Da. A gdje u tom dijelu upada ovaj dio oko najboljih posao na svijetu. Pa to je bilo... Jer to je bilo u tom periodu, tri je, godine je ili poslije, jel to je bilo baš ono praćeno u hrvatskim medijima? No. Daleko si dogurao. Jes, ja ja sam, sam bio, bio sam u Južnoj Americi Čisto, i... sorry za ljude koji se ne sjećaju o šta mladin, je uopće mladin, bilo, mladin, ne da, šta je uopće bila fora. Pa je bio zapravo jedan natječaj za posao, reklamiralo su ga kao najbolji posao oko svijeta, zapravo nije bio na svijetu nego oko svijeta jer si morao putovati kao godinu dana, budžet je bio, ne znam, 100.000 dolara ja, ili nešto tog tipa. Puno veći nego tvoj. Puno, puno veći nego moj. Ja sam se trebao prijaviti sa nekim kratkim videom, čisto da predstavim tko sam i tako dalje. Onda je to bilo online glasovanje i slično. Bio je prvi krug i to su, kako su u Hrvatskoj svi mediji to prenijeli i svi... Mi Hrvati šampioni u online glasanju valjda ili ono kad se trebamo skupiti za neku humanitarnu akciju i sve, pogotovo kad je Hrvat protiv ostatka svijeta. Ove, to je stvarno bilo fenomenalno. Ono, Dosta sam se javljao iz nekih a, Amazonskih sela a, u Peru a, U dnevnik televizije neke, ono ne znam je li bila Nova, nova HRT, nema harde, pojma. Da. Ove, davno je to bilo, ali bio sam najbolji u tom prvom krugu, onda je ušla, ja mislim, 50. Imao si najviše glasova, tako, tako. Da, to zato što je cijela upravo podržala. To, upravo to. I onda sam ušao A imao sam i dobar video, nije da, nis, nije da sam do, ono na no, lijepe oči sam. Šta si imao video? Pa ne znam, ono, složio sam par klipova kako ja putujem čitavim svijetom, ko sam, šta sam i kako bi ja trebalo. produkcija. Tako, kao putujem bez para, sad ono, htio bi dajte mi sto hiljada dolara da putujem kao gospodin. Da vidim kako, kako da. je sa, sa parama putoval. Upravo tako. I onda sam ušao u drugi krug i tamo sam isto bio na prvo mjestu po broju glasova, ali su na kraju oni odlučili da taj posao nekom drugom, mislim da je Amerikanac bio ili nešto tog tipa, jer su si... oni imali komisija imala veto stavljanje kao da. oni mogu zapravo bez obzira na broj glasova, glasovi su kao samo neki pokazatelj koga ljudi bi htjeli, ali oni zapravo donose tu koje je neki kranjim. najbolji fit za to što su oni zamislili, Najvjerojatnije, da. E, da. da tako to, da ono, to sam nisam dobio, ali super, nastavio za svoje putovanje. Ali ušao si u šta, 10-15? Mislim, da, u top, pet ili top 10, 5 ili 10. Top 5? Dobro, ne, što nije, skoro sam osvojao, ali ništa zato, bože moj. Samo si se nešto onda, da. Sutra okrenuo novu stranicu i krenuo opet uh, negdje brodićem u, u Amazonskoj prašini, u neko drugo selo otići, to je to. Dobro, šta si onda si išao, Južna Amerika? Južna Amerika i nakon je Južne Amerike sam se vratio u Hrvatsku, to je bilo kao tih tisuću, dana, tisuću dana ljeta. U međuvremenu sam uh, u Južnoj Americi napisao knjigu o koja se bavi stvarima prije nego što sam krenuo na put oko svijeta, to je taj tisuća dana, dana proljeća. proljeća dobro. Uh, I ništa vratio sam Hrvatsku mm. više okolo promovirao knjigu, držao predavanja, održao sam jedan taj uh, TEDx govor koji je dosta poznat. Ne znam, iskreno ima par milijuna viewova i slično. Uh, I onda sam tako putovao Europom, držao predavanja, prodavao knjige sa prodajom te svoje prve i druge knjige sam riješio ono dugovanje sa početka priče. Počeli su te zvat sad na božićne ovaj, ručkare i to sve. Konačno. <laughs> a ne, obitelj je uvijek bila stvarno ogromna podrška, iako se nisu uvijek slagali sa, svojim sa mojim načinom života, uvijek su bili tu, ovaj, pogotovo kad su vidjeli da je to stvarno naraslo, jer sam ja, ne znam, u jednom trenutku imao par desetaka tisuća ljudi na tom Facebooku. I što slično. je tad, tad bio tad je bilo, ne, broj, da. Neću reći nezamislivo, ali ono, mislim da taman tada je krenulo ono influencer i to. O, Ti bio sam... znači jedan od prvih influencera, pa, nisi da, da. Da, mislim nije tad postala ta riječ, ali sam radio ispod stvar, mislim, pričao sam svoju priču, o, ovaj, nekad sam dobio neke novce od nekih sponzora, ali pretežno to je bilo ono samo za, Riješiti to, to dugovanje ovaj. i ljudi su stvarno ono voljeli pratiti to moje kako ja po gotovo no, bez dobro bio si prvi u tom kontekstu pa da tebe... među ako ne prvi među prvima znam da je tad ja. bio ne znam i šalković i Veličan i uh, pa, pa, par ljudi ovaj, koji su isto tad krenuli ra, raditi nešto slično uh, tako da bilo je to stvarno zanimljivo i ono da. Dobro, i te tri godine, onda i došao si u Hrvatsku, onda ide putovanje i promoviranje knjige, i jedne i druge, jel? Tako je, da. U međuvremenu sam bio i na Novom Zelandu, živio neki devet mjeseci, tamo sam kao radio malo i skitao ono, Bez veze. Pa da! kao i nisam bio na Novom Zelandu, idem na Novi Zeland. Jer zapravo htio sam biti na Novom Zelandu, ali sam, kad sam bio u Australiji, nisam mogao dobiti vizu i zato sam i rekao neću na Novi Zeland, idem u Afriku i tu je krenulo moje putovanje, zapravo Aha. razmišljanje o ideji da idemo ustopirat brod i krenu prema Afri Africi koje uopće nije nikad bilo ni, ni u bilo kakvom planu. Ne? To je ovo je... kad se bio spavao kod ovog redatelja, kao e, tako to je, je Tako to je bilo na Novom Zelandu, jedan od, mislim da je jedan od režisera ovog Lord of the Ringsa, to nije bio toliko couch surfing koliko je bio house sitting. House sitting je nešto je isto što sam... Čemo je razlika, ja ne znam. A, pa couch je recimo ti imaš stan i ja dolazim iz Danske. Smiješ tamo na couch. Pa možeš ako imaš gostinsku sobu ili ako smo si jako bliski možemo u istom krevetu, bože moje. Ovaj, house sitting je kad ti odlaziš na putovanje mjesec dana i kažeš, gledaj, imam psa ili mačku ili imam biljke koje treba zaljevat, aj ti dođi živi u mojoj kući, ne moraš mi ništa platit, ja ću riješiti režije i tako dalje, ti samo brini da niko ništa ne prade, da mi pas ili mačka živi kad ja dođem i to je u principu. Kao. Aha, kod njega si onda bio u tom aranžbanu. Tako, to je bila ona ogromna kućerina na, na jezeru u Queenstownu, ako se ne varam. Uh, I tako, kažem, puno, puno ima tih, uh, tih priča. Nakon Novog Zelanda nešto idem i na Bali uh, Na par mjeseci, ali ono kombiniram kad je hladno idem u principu negdje prema jugu kad da, je šljeto, da. Tako je, da. To mi je uvijek bilo, jer nisam nikad volio zime baš u Zagrebu. da, tako da ali onda u jednom trenutku uh, Igrom slučaja Ozljeđujem uh, koljeno na amaterskom turniru badmintona koji sam stvarno obožavao i dan-danas ga volim igrati kad sam dovoljno zdrav uh, i zimu provodim u Zagrebu. Prva I zima u Zagrebu? Prvo, jedna od prvih zima u skoro 7-8 godina i ne znam šta ću i nabasam na uh, Filipa Lipnika i njegovu školicu za barmena. Ja rekao ajde nisam nikad u životu napravio koktel, ali kao to mi je možda zanimljivo pa idem probat ma sjećam se na štakama, dolazim gore, u Svenki, je to bilo bili smo doslovno dva dečka i lipnika ja nam je pokazio je, kako Lipnik šeikat. je by the way bio gost. E, znam, znam, gledao sam to. Da. Ovo, je, tako da, eto, završavam školicu kod Lipnika, na neki način ono, po, uh, istražujem puno toga o koktelima i slično. Uh, I uh, dolazim do ideje kao kombinacija juice bara i koktel bara. Kako sam radio juice bara, sam skužio da u principu nakon 4-5 sati nema baš posla što se toga tiče, a kako sam radio i kasnije po tim nekim festivalima, prodavao koktele, izrađivao ih, shvatio sam da niko ne pije koktele ono prije 4-5 sati. Mm -hmm. a, I tako upoznajem na kako smo skupa radili na tim ljetnim kućicama, sadašnju suprugu i ono kao e, mogli bi mi otvoriti nešto svoje. kao Mogli bi i... Dosta ti je putovanja bilo više? Pa je. je. Da. Iako smo otišli na Tajland na mjesec dana da oh, tamo, završimo još školicu za, za barmene i tako dalje, malo to je intenzivnije. Uh, to je bio European Bar uh, Bartending School i vraćamo se u Zagreb do tad ti ulaziš zapravo u priču, pa možeš ti ispričati taj dio. <laughs> <laughs> ne, ovo je, ovo je tvoja priča, ti trebaš ispričati taj dio, ali mogu ja čisto malo uvod tu biti E, smo se upoznali oko te priče basementa. Ja sam već sedma nekad godina wine bar basementa, prvi vinski bar u Tomićevoj. I već mi je bilo dosta e, i wine bara i lokala, da baš smo sad komentirali ono dođem doma uz nekad najveće deset sati i tamo legnem ono tuširam se svrenjem se kad zovu iz lokala procurio ali domat. Drugi dan pustila voda vam i ono moram se vraćati e, nazad u grad i svaki put kad se vraćam u grad sam sebi sve nabrajam po spisku i onda sam zaključio ono zašto meni to treba ako idem raditi nešto što mi nije užitak kao što je nekad bio mm. prije i ako ne uživam biti tamo ono svaki dan ili ako uopće ne uživam biti tamo onda sam zaključio da to više nije za mene da sam ja tu fazu završio u životu i da je vrijeme da to Preda štafetu. štafetu predam nekom drugom i onda smo na neki način počeli tražiti ja i moj tadašnji partner počeli smo tražiti nekog tko bi bio zainteresiran da preuzme štafetu i onda i od mnogih zainteresiranih pojavio se ti kao ovaj neko ko je imao najviše smisla no. u cijeloj toj priči i tu smo počeli na neki način, mislim, počeli pregovarati, dogovarati, razgovarati, ali da ja skratimo priču, dogovorili smo se i ti si preuzeo taj... Tako da, mislim, to je bilo doslovno ljubav na, na prvi pogled kad smo supruga ja, tadašnja, eto, djevojka, i šta, šta, smo već tad bile. O, čim smo ušli, prolazili smo mi hrpu puta pored basementa, ono, kad ideš u parkić ili ne znam, na uspinjač ili nešto tipa, ali doslovno nikad nismo ušli. Da. Ovo, iako smo oboje malte ne dugi niz godina živjeli u centru i slično. I da, onda taj smo... ulica je baš specifična, je, je. na neki način, moraš imati neku, ili ideš na Uspinjaču no. nema baš nekog pretjerano drugog razloga da bi ušao u tu ulicu iako je to sami sami centar grada da kažu ljudi fenomenalna lokacija je kad ljudi znaju za tebe tako ali kad da. ne znaju, džabe si kreću. znači da. ono... Ulica je kao neko slijepo crijevo, iako da. nije baš da si došao na kraj. Možeš opet ono možeš otići u park, možeš otići... ljudi valjda prođe svaki dan pored vinceka i tako dalje, njih 12 uđe u tomićevu jer kao idu vidjeti šta je gore. To su turisti koji realno nisu neka, neka publika da će ti sad doći potrošiti nešto i tako da, dalje. Da, prije prije nego što kreneš ti sa svojom pričom, dok sam ja bio tamo, često sam razmišljao kako se od te ulice može napraviti nešto ali u biti je to dosta nezahvalno mi smo jednom bili organizirali festival u ulici kao vinski ono mali sajam i to je bilo sa susjedima milijun problema milijun pizarija znači ono katastrofa i onda je sljedeće godine došlo uh, fuliranje znači, no, prva, je prva, fulir, prva godina fuliranja je bila u tomićevoj to je bio kaos mi smo ubili od posla Uh, fuliranje isto bilo, bilo, imalo je taj šarm, mm. bilo je prvi put, bilo je novo, bilo je drugačije I bilo je krcato. Imali su svi problema sa susjedima, imali no. su svi problema sa, sa gradom I morali su se maknuti, ovaj, ono, nije više bilo dozvoljeno da to tamo rade, ali ono što sam htio reći Je da ta ulica ima ogroman potencijal da se napravi nešto malo fora, butik, ono da staviš suncobrane gore da ljudi dođu slikat, gledat, no, bilo je brdo A, jasno. i Kažem, ja, od, ja shvaćam i gledam iz druge perspektive uvijek, mi znamo, ono, stvarno smo uh, U odličnim odnosima sa gotovo svim susjedima u tomićevoj Ja kužem, ako ti živiš tamo i ono, stalno neko ti se sparkira, joj, tu sam na pet minuta, tih pet minuta svaki dan jednostavno izgubiš trpljenje, ono, zašto ja svaki dan moram pet minuta gubiti, jer se tu netko stao samo na pet minuta, nije me pitao, piše ogroman znak, zabranjeno parkiranje, ovo, ono, tako da, ono, ja kužim iz naše perspektive u potpunosti se slažem, ono, stvarno, ulica je kao jedna od rijetkih u Zagrebu, rekao bih, koji ima to, ono, u centru si, a opet si malo zavučen, nema, ono, vreve, nema buke, nema ovog, nema onog, imaš grički top imaš u spinjaču, to stvarno ono fenomenalne priče. Tamo Parkić koji je nažalost u potpornosti neiskorišten, koji ono koristi se za krive stvari, rekao bih. Pogotovo po noći. Da, ne zovu ga bez veze kako ga zovu. <laughs> umjesto da se tamo nešto organizira, osvjetli, napravi nešto da ono, da, bu, da bude života, da i roditelji s malom djecom i sa psima mogu dolaziti i tako dalje, da se organizira, tamo je i prije bilo... To bi diglo cijelu ulicu. Ono. Tako je, da, bilo je i prve dvije godine, ako se ne varam, kad smo mi bili, bilo je ono, šta, kako se zvalo ono, kad je, sad je na ribnjaku. Da, ne sjećam se nije kako se zvalo, da. ali da, bilo je... A uglavnom bilo je ono, stvarno je živo bilo, bilo je ono... Art park. E, art park. Da. Ovo, u svakom slučaju, kažem, super je ulica. I mi smo, kažem, kad smo došli u ulicu, kad smo došli u tvoj bivši, bivši lokal, doslovno se zaljubili. Ti naši pregovori uh, su trajali dosta kratko, vrlo smo se brzo mi dogovorili. Eto, 1.4.2019. uzimamo u ponoći, uzimamo ključ i <laughs> ovaj, otvaramo uh, 19. 18. 4. ili 19. nisam to 100% siguran. Ali kažem ono, zapravo to je bilo dosta, kao i ta moja putovanja ovo je bilo gledajući sada unazad dosta nepromišljen potez moje supruge i mene ovaj, jer nismo apsolutno znali u šta se upuštamo imali smo supruga puno više iskustva u ugostiteljstvu nego ja ali ja sam ono ljeto dva malo tamo m, radio neke koktelčiće na ljetnim festivalima na zrinjevcu i kao bilo bi baš super imati svoj lokal Ovaj, I da tu počinje priča ruca, koja evo, hvala Bogu, sad traje malo više od pet godina. Ali prije nego što nastaviš dalje jer ovaj, imaš običaj skrat priču. Ovaj, brutalno pa da te, da te zadržim na zanimljivim stvarima. I uh, ono što je posebno interesantno u ovom slučaju je baš to što si sad rekao. Uh, jedno iskustvo nekog ko radi iza šanka i šta god radi neko određeno vrijeme, još pogotovo vas je dvoje bilo no. u tom slučaju, mislim da se razumijemo. Mi smo isto, istu grešku napravili i mi smo proveli puno vremena za šankom, ali mm. s druge strane po birtijama, još su to pogotovo bile te godine šta ja kad sam otvorio e, basement, imao sam možda nekih 25-6 godina. Pa to ti 2012. pa račune, ne da tako nešto, ovaj, a dovoljno znači mlad, dovoljno ludi, no ono, da je pun energije i to se sve ono da, ali u biti nisi ni blizu svjestan koja je razlika biti sa jedne strane šanka i koja je razlika biti vlasnik nekog lokala. I ona naj, najveća zabluda i predrasuda kad si mladi, kad otvoraš lokal, ono, ma nema frke, imam sto prijatelja, imam sto ono, Ovaj, svi će doć, poznani, svi će doć tuga, lijevo desno, samo otok se može napraviti posao. Znači, to je ono najgora zabuda koja postoji. Mislim da, ali opet super je to što maltene većina nas mora učiti na vlastitoj koži i ja sam stvarno ok s tim. Ja sam većinu života ono, se bazirao da napravim što više grešaka, da naučim što više stvari i to me dovelo do tu gdje sam sad. sad. Je se mogu, mislim, i supruga i ja sad znamo reći da, nam, da se moramo vratiti u 2019. I proživjeti ih prvi godinu dvije, da znamo da će sad biti super kao što je danas, nema šanse da bi to moglo. Znači, psiho, psihički, jer kažem, mi smo otvorili, bio je... Vi ste imali jednu rezervaciju od prije dva, tri mjeseca kad smo preuzimali lokal, neki su njemci kao do, dolaze na wine tasting, ovo. Ono mi kao, ajde, moramo otvoriti, 20. u mjesecu. Jer imamo taj event, dolazi 30 ljudi. Mi se pripremili, do, došli na kraju neki klinci, ni, ni zanimalo vino, ništa, samo da se opiju. Super, mi radili subotu na večer, fenomenalno, ne znam šta smo radili, koji promet. I sutradan dolazimo na posao, super, ona prva nedjelja, malo nešto kišica, mislim da smo 150 kuna napravili čitav dan. I onako sjediš u lokalu i sve one super ideje što si imao i prijatelji koji će doći i tako dalje sve odmah padne u vodu kiša pada neće no, da kiša pada tko će doći u lokal tako da ono i tu je, tu je krenuo taj posao lagano se zahuktava ta prva godina je stvarno bila većinom ljudi, većinom ljudi još nisu ni znali da smo mi otvorili to su ljudi. još uvijek na neki način dolazili ovi stari tako, je, to, upravo tako koji su ono dođu pa se iznenade da to više nije i onda na nama je bilo da zapravo ono pokušamo što više ljudi preobratiti na nešto što smo vi, mi nudili za razliku od basementa koji se bazirao na vinima mi smo nudili dvije smjene vi većinom niste radili da, prvu ne. smjenu mi smo ono taj svježe soki će neki doručak jednostavni ujutro i onda te koktele na večer. i trebalo je ono tih godinu dana da lagano se to nešto zakotura. I naravno za prvu godišnjicu uh, roots Bara prvo dolazi uh, potres uh, i uh, ne zapravo lockdown i tri dana na nakon toga dolazi potres. Da, da je ovaj ispričaj kako ste to preživjeli. To je ovaj super, super uh, zanimljiva. Pa da, mislim Priča. da se mnogi, mnogi... I, po, I, poučna. Da, mnogi pa ću ugostitelji... ja reći nešto, nešto, kad ti izbričaš, šta je dio? <laughs> <laughs> mnogi ugostitelji se najvjerojatnije mogu, ako ne i svi iz Zagreba, se mogu poistovjetiti s tom pričom. Je zapravo, bi je, ono, doslovno sjediš u svom lokalu, ne smiješ radit i gledaš šta dalje. Moraš plaćati račune. T taj prvi lockdown čak nije ni bilo... Uh, da je država plaćala najamninu i režije što je ja mislim samo plaća blogu, ono, bio sam za u drugom lockdownu bilo... ono, tako je da kad smo krenuli rad bilo nas je troje do podresa je to naraslo na četvoro petero ljudi i kad je došla korona to jest malo prije korone se malo razišla ekipa odnosno su na neke druge poslove i doslovno smo ostali Dagmar i ja i kao ok, sad kreće ljeto u jednu ruku nas je korona i spasila, jer uh, logdan je bio u trećem mjesecu i taman se krenulo ono, krenuo je posao i slično, nas smo bili dvoje, nismo imali nikog drugog ko će raditi za nas uh, I tu nam je došao taj dobar, ajmo reći, dva mjeseca smo imali pauzu, nismo morali raditi i tako dalje i onda smo nakon toga, opet je ono, po, posao krenuo u puno manjem obujmu zbog toga što nije potres? Potres, hvala Bogu, nije bilo ništa. Mislim da je se razbila jedna boca neke rakijetne pala sa neke police, jer smo uh, Ruci je dosta, znaš, sam u podrumu si, nema tu puno zgrada, je sasvim ok, prošlo, mislim da je neki dimnjak pao, možda, i tako dalje Ali ja, to svakom... smanjilo broj gosti u, u centru, jer ja pa mislim, je, da. moj dojam je da su svi uh, Izgubili tu neku želju da idu u centar zbog nekog straha, pa mi nešto na glavu pa istina, iako kažem, mi nismo tad imali sad neki ogroman broj uh, regularnih gostiju, da smo rekli, isu se Bože, pao nam je promet za 50%. Znam puno lokala koji su stvarno super radili, onda, naš odselio se sud u Petrinskoj, lokali u Petrinskoj, izgubili 50% ljudi koji su dolazili svaki dan na kave. Da. Mi smo imali malo drugačiju publiku koja se stvarno vraćala iz tjedan u tjedan, koji su dolazili ono, možda jednom mjesečno, jednom tjedno, jednom u tri mjeseca, dođu na koktel. Znači nisu to ljudi, nismo mi živjeli od Ljudi koji dolaze svaki dan na kavu. Da. Nama je kava bila totalno ono, ne, ne, nešto sa strane. Znači, kod ono, nas su dolazili turisti jer su tražili ili koktele ili te svježe cijeđene sokiće i neki doručak. Kako da. je to, taj dio se primio, taj doručak i to? Pa super, trebalo mu je neko vrijeme naravno, ali kažem komplementarne su te dvije stvari. Uh, mislim da smo jedni od rijetkih u Zagrebu, ako ne i jedini koji doslovno na licu mjesta ti dođeš, možeš odabrati voće, povrće, razno razne dodatke da te napravimo u tvoj sokić ili nešto. Ovaj, kasnije smo krenuli sa dosta nekim firmama na tjednoj ili mjesečnoj bazi. E to, za vrijeme korone, kako je ta, onda sjećam se da si imao Volt i Bolt Da, to je kratko trajalo, mislim da to tamo dok je bio lockdown, čisto ono da, imamo dešla, da imamo šta raditi. Da, ali ono kad vidiš te provizije koje oni uzimaju, to smo doslovno u auto svoj sjeli, furali okolo ljudima hmm. i tako dalje. Uh, tako da ono, nije, nije to nešto što je, što je nama, nama primarno, jer volimo kad ljudi dođu, sjednu, dobiju odmah Experience. na lijepi mjesta, upravo to. Uh, tako da ono, zapravo se, iako dan danas, tu smo već više od pet godina, ne ulažemo puno u marketing, tako da mnogi ljudi dan danas što dolaze non stop na koktele, ne znaju da smo mi bar ujutro i obrnuto. O pa se iznenada, ne znam, piju koktele tri godine kod nas i onda zaborave kišobran, dolaze sutra ujutro i gledaju, ono, lokal izgleda drugačije. Gdje su boce alkohola, zašto svira ova muzika, ne ova, zašto su konobari drugačije obučeni i tako dalje. E, da taj dio td. ispričaj malo, znači, ka, šta to izgleda u stavnoj pripremi lokala, da ti mijenjaš lokal nekad Na. u šest. Pa znači, ono, kad smo imali tu ideju, osim uh, menija, naravno, smo htjeli da da se što više toga mijenja, da bude jedna atmosfera ujutro i naravno ponuda i druga atmosfera na večer. Znači ujutro su ti svježe cjeđeni sokići, iza šanka imamo ogromna, ogromne četiri kao neke ploče na kojima su istrtani malo voće, onako, takve neke stvari, šarene boje. Uh, Sira neka uh, vesela muzika ujutro, kad skeniraš ovaj QR kod, iziđe ti juice bar meni, imao svježe cijeđene sokiće, doručak, branč, kave i sl. Uh, konobari su onako obučeni casual, imaju neke zelene pregačice i sl. Ovaj, I onda u četiri sata je cap, uh, dimaju se svjetla u lokalu automatski, kad skeniraš QR kod, uh, bacite na drugi meni, na koktel meni, mm -hmm mijenja se muzika, osvjetljenje, kao što sam rekao, uh, skidaju se te četiri velike ploče, iza kojih stoji nekih 100-150 boca uh, žestoke cuge, Uh, i kreću koktel priče. Ako dođeš na kavu u 4.01, joj nažalost više ne poslužujemo kavu, ali možete dobiti i espresso martini ili neku našu varijantu espresso, ja, ja. martini, espresso martinija. Isto kako kad ujutro dođeš na, na koktel, joj nažalost koktele su te nakon četiri, iako smo sad i ubacili jedan, dva koktela koje možeš dobiti prije četiri, koje nam je dosta jednostavno za, za napraviti. Da nema tu nekog šejkanja i slično. Uh, tako da stvarno su ljudi, ono, kad im ispričaš priču i kad dođu na našu web stranicu i, i Instagram, pa onda vide te dvije različite priče, uh, ono, unikatne, jer realno mi smo kad smo otvarali, gledali postoje li takav koncept bilo gdje drugdje u svijetu, nismo našli, možda postoje, ali ga mi to nismo našli, tako da imaš dva bara u jednom, znači... Uh, da smo otvorili juice bar, na ne bi baš bilo posla, i suprotna stvar sa koktelbarom. Sa tako da to sad stvarno odlično krenulo, trenutno nas ja mislim da nas radi 12 ili 13 Tu uvijek trebamo vidjeti Whatsapp grupu, root da vidimo koliko, koliko radnika imamo <laughs> određeni mjesec a, Tako da sad stvarno posao je super, ljudi su nas prepoznali, turisti nam se vraćaju a, i tako dalje Daj mi reci ovaj dio Što si bio spomenuo malo prije da ste znali kako će izgledati tih par godina kritičnih, da se ne bi upuštali u ovo, iako je sad super. Šta je taj dio, taj teški period koji vas je ono toliko izmučio i zbog čega kažeš uopće to što si rekao Pa teški period broj jedan, nismo se psihički pripremili na to. Pripremili smo se kao ono, idemo to otvoriti, imamo super ideju. Mislili ste sve će biti dobro. Pa mi, mi, mislim, mi smo uvijek bili uvjereni da će biti dobro na kraju, samo taj kraj nekako, neka duže treba da dođe, ovaj. tako da a, kad smo otvorili, bilo je stvarno izazov jer moraš ti tu puno puno se reklamirati, puno ljudi trebaju dolaziti, moraš puno stvari raditi uz samo e, ok, ja imam svoj proizvod, dođite kupite ga. Ovaj, kažem, opet svaki lokal je priča za sebe, da si na sredilici ili utkalči, možda je drugačije, jer bi ljudi prolazili, rekla, aha, šta je ovo, možeš staviti tablu, svježe cjeđeni sokići, nešto, privući ćeš goste i slično, mi smo dosta, lokacija je takva kako je, fenomenalna, ali ljudi moraju znat za tebe. Tako da ono, ta, ta sjedenja u lokalu po 5-6 sati kad nitko ne ulazi, gle, ono, binđaš ne, Netflix uh, serije, jednostavno nismo ono na to se nismo mogli nikako psihički pripremit jel ono ne znam nala nal je biti subota navečer dva stola u, u lokalu su puna nekako zujimo gledamo po, prema ilici tamo hrp, horde hordi ljudi prolazi jel, ono šta Nikod smo kario na... ja sam ono <laughs> ja sam veći paničar valjda bio nego, nego supruga sjećam se ono imao sam Ide oni da se ja obuču u vočku neku, pa stajati na ilici, govori ciježi cijeđeni sokići, ili u koktele obući se u mojito neku, ne znam. Bio sam spreman i na to. Ma bio sam spreman, apsolutno bilo šta, jer kao poraz nikad nije bio ono opcija, kao da ćemo odustati ili nešto tog tipa, to stvarno... Kad smo kretali, to je ono naš neki životni moto i njoj i meni, da jednostavno ne odustajemo od nečega, nego se borba Potrudimo i daš sve od sebe, a ako si dao sve od sebe, ako ne ide, onda evo, evo ruke, hvala lijepo, vidimo se. Ali kažem, uvijek se to nekako, nekako dođe na svoj. I tu je, evo, da, da se nadovežem i ove korona i taj prvi drugi. A, nakon drugog lockdowna se desila jedna stvarčica koja nas je zapravo došla kao ne, neki blagoslov. E, to je, bio drugi je bio drugi lockdown više ga nije bilo, krenulo se raditi nešto i dolazila su cijepiva u Hrvatsku, AstraZenika AstraZeneca, Sputnik i to, to su svi su pričali o tome. I Dagmar, ja i ja, naš prijatelj, bivši zaposlenik, kolega, Lordan, sjedili smo u jednom lokalu, ja sam naručio koktel koji se zove penicilin. I Loks je rekao kao, penicilin, kao, trebao si AstraZeneca naručiti, ha, ha, ha. Mi smo se onako pogledali, ono, uopće nije loša ideja. I onda smo imali brainstorming, ono, stavili smo sve na papir, bam, bam, i uglavnom za tjedan dana smo smislili ovako, izbacit ćemo četiri koktela. Sputnik, Astara, Zeneka, Moderna i Pfizer. Malo će mi drugačije nazvati jedno, jedno slovo da ne bi tužio, ali isto se Sputnik je bio, mislim da je se cijepo zvalo Sputnik 4, mi smo ga nazvali Sputnik 5. Mislim, glupost neka. AstraZeneca je imalo C više ili? ne, ne znam nije šta je bilo uglavnom. Uh, svaki koktel će biti na bazi alkohola iz države od koje dolazi cijepivo. Uh -huh. Znači, Sputnik će biti sa vodkom, AstraZeneca, pošto je britanska firma, bit će sa džinom. Ne znam, mislim da je moderna bila Amerika, pa je tu sa nekim viskijem. Uh, šta je još bio? Pfizer je bio kombinacija Amerike i Njemačke, pa kao uzet ćemo Jäger. Uh, majster iz Njemačke, pa neki viski, pa napraviti neki koktel i slično. I napravili smo uh, četiri koktela, nazvali ih po tim cijepivima. Uh, I ono zapravo što je bilo možda čak i najbolja stvar u toj priči, printali smo kao uh, kartice za cijepljenje. I imao Aha. si doslovno ono kao četiri cjepiva i dobivao si žig za svaki kao kad se cijepiš, dobio si potvrdu da si Kao cijepi. kad naručiš, popiješ, dobiješ. Dobio to. si svoju dozu AstraZeneca Aha. i ti si cijepljen. I to je eksplodiralo, to su dolazili Franz. Šta je pre... znači eksplodiralo? To ste podijelili negdje na društvenim mrežama? Doslovno smo, mislim, pozvali jednog novinara. Uh, ono, kao, e, vas zbog tela, ako hoćete pozvati fotiče ili nešto. Ne, mislim da je... Neću sad govoriti koji su bile, jer najvjerojatnije ću se krivo sjetiti, pa da nekog krivo ne spomenem. I uglavnom, tjedan dana nakon toga, uh, France Press, Associated Press uh, i još neki Španjolci dolaze u Zagreb ili šalju svoje neke izaslanike, ne znam nije šta, kamera, mikrofon i u tome će snimaju nas, mi koktele, znači i da, svaki koktel ima pricu u sebi Aha. sa zadnjim sastojkom koji se ti Aha. mora ubaciti, promiješati, to je bilo to. Ovaj, I to je bilo, stvarno smo završili, ljudi su nam slali mailove iz Kanade, iz... Uh, mislim da je bila Koreja, Australija, ono, e, bili smo kod vas prošlo ljeto, vidimo vas na dnevniku, ono, fenomenalna ideja, super ekipa, ovo. I tu su lagano, ono, i, i mediji nas su otkrili koje, kažemo. Ovo, ni, nikad nisu baš nešto previše pisali o nama, što nam je sasvim cool. ovaj još je više cool kad pišu ovo. Da, ali kažem, tu je krenula nekako naša priča i od tada nas je radila, ja mislim, u tom periodu možda četvero ili petero, došlo je do tog broja gdje smo danas. Jer stvarno ono uvijek uh, trudimo se ono, koliko god je kliše, stvarno razmišljati ono van tih nekih okvira. Uh, ubacujemo stvarno, igramo se sa nekim sastojcima koji možda nisu tipični za koktele i, i, i tako. Uh, I kažem, evo, zadnje tri godine to je onako bilo kako smo mi zamišljali kako će biti odmah od početka kad otvorimo. Znači, te prve dvije godine su bile dosta, dosta teške, ali kažem da opet nije bilo tih prve dvije godine, ko zna, bili mi bili sad gdje jesmo. Tako da uvijek ja. je to nekako dođe na svoje. Ja baš to često ovaj, kad razmišljam o tim nekim stvarima i kad nešto mi se čini ono užasno loše u tom trenutku i ono kao katastrofa, smak svijeta, kad, pogleda, kad prođe neko vrijeme i sa nekom retrospektivom kad gledaš na to vidiš da je to u biti bila neka stepenica koja te je dovela do nečeg gdje si sad i s čim si zadovoljan tako da imaš ima, ima jedna izreka da ju ne, ne zaboravim A, kažu kao na kraju uvijek bude sve u redu ako nije u redu nije kraj to mi je uvijek ono kao kad se nađeš u nekim nezavidnim situacijama ili ne vidiš izlaza i tako dalje uvijek kad dođeš do tog nečeg dobro, ćeš shvatiti zašto ti se ovo loše dešavalo sada. I tako nekako uvijek te motivira da gledaš pozitivno, da gledaš u budućnosti i da ne očajavaš. Vidiš, super, to nisam nikad ovaj prije čuo. Razmišljao sam dosta o ovom što si ovaj rekao i nekako baš ovo se super uklapa u tu priču gdje sam ja imao taj neki svoj put sa tim basementom i ja sam na neki način došao do kraja. Da sam ja ušao u koronu i uh, potres takav zasičen i umoran, ja bi otišao k. Navrat, A vi ste došli ono puni entuzijazma i niste nade. imali ni izbora i sve. <laughs> Upravo to, da. Ono bili ste tu u trenutku kad ste bili naj, naj, naj ono najjači i preuzeli ste tu štafetu i izgurali ste taj najteži dio. No. Tako da u biti ovo o tom tim stepenicama i da sam imao neki smisao u ovom kontekstu u biti još e, više daje na, na važnosti i na no. I to što se spomenuo, n, nismo imali izbora, to je isto... Ljudi podcijenjuju zapravo koliko je to super motivator. Ono, nemam izbora. Ok, sad ću napraviti to. Recimo, to sam hrpo puta sam, sam se sjetio i sam pričao kad sam pričao o svojim putovanjima. Znaš, on, nađeš se u nekoj zabiti, usred ničega, a, nemaš za jest, nemaš za pit, nema te ko, povest, ne znam nija šta, ali u tom trenutku ti nemaš izbora i daćeš apsolutno sve od sebe da se snađeš i da dođeš do neke vrste odredišta i tako dalje tako da ono neimanje izbora je zapravo dosta podcijenjen faktor ovaj, treba ga ljude malo više koristiti pa će, <laughs> pa će vidjeti kako se može dati puno više nego što su, oni misle da su spremni ili zapravo sposobni u datim je, je, je čovjek kad dođe u tu situaciju da se nađe pred zidom i da nemaš izbora mozak krene raditi na skroz neki da, da. drugi način gdje nisi ni sam znao da postoji taj neki potencijal no. i sve i nađeš neki izlaz ili ispod ili sa strane ili preskočit ćeš, ali da, nađeš kao, ne, neki... ne možeš trčat, ta, ono, stavi tamo lava pa ćeš vidjeti kako ćeš protrčat. Jedan, <laughs> <Da. tam> is... <laughs> a, dobro, a šta je sad? Znači sad ste u nekoj fazi gdje ste relativno zadovoljni sa poslom 12 ljudi, znači to je prilično ozbiljna operacija a nas je, kad nas je bilo najviše, radilo šest. No. I ono, vi ste super odradili taj dio, na primjer naš veliki fail je bio što nismo radili ujutro. Jer wine bar je na neki način takav, niko Slično neće kao doći. i cocktail bar zapravo. Da. No. Tako da ste super zaspinali taj koncept, da ste to jutro našli ste nešto kako zatvoriti to rupu, tu no. rupu a, jutra, jer praktički to je pola dana. Znači, nama su ljudi počeli dolaziti posle posla, 5-6 i onda šta je s ovim svim prije. na. No. Ne kažem jutro ko, stvarno je super, opet večeri donose puno više novaca da se razumijemo. Da. Ono jutro, eventualno subotom i nedjeljom se, se radi o nekoj, ajmo reći a, sličnom obujmu kao što se radi navečer, Ali opet, to ti je ono da je 15, 20, 30% prometa na mjesečnoj razini to jako, jako puno znači, tako da ovaj... Kako... Da, to smo, kažem, od početka smo ganjali tu... tu taj džir i um, ja sam, kažem, uz to što sam se htio obući kao vočka i stajati na ilici i ljudima <gledajte> davati besplatne uzorke naših smutija. Uvijek sam ono kad je neko došao u 4.05 i naručio kavu, ja ono, Dagmar, ajde, nema ja nikog na terasi, nema ja nikog unutra, neće niko vidjeti da smo mu dali kavu i to nam je ono, tad, eto, 10-12 kuna koliko je bila kava, znači nam nešto. Ne. ono, molim, ajde, nekad, <gledajte> ona nije, nekad nije bilo pa je vidjela da sam dao pa je bilo problem. <laughs> ali kažem super je što je ono, mi se jako jako puno se nadopunjujemo ono, kada je ona uh, ne znam nema energije za nešto tu ja uskačem i, i, i suprotno kad netko ima uh, super ideju ovaj drugi da drugu perspektivu ono šta bi moglo biti loše možda u toj ideji i obrnuto uh, tako da ono to je bio isto jedan zapravo možda je najvažnijih razloga zašto smo optali uh, i, i zašto smo tu gdje smo danas, jer se stvarno super, super nadopunjujemo. Neka smo ono good cup, bad cup, ono, ja sam uvijek... Uh, Ti si uh, uvijek good cup. Da, da, da. <laughs> uvijek good cup, ovaj, ali uglavnom, uh, da, sad smo tu gdje jesmo, stvarno smo, jako smo zadovoljni sa, sa broj jedan uh, osobljem, Znači, ono, stvarno to je užasno bitno danas da. je to dosta teško za reći puno ugostitelja, odnosno velika većina ugostitelja ne može se pohvaliti s tim. Ne, mi smo stvarno ono, prezadovoljni. I šta je trik uopće, da, to isto reći, šta misliš, čemu mislim... zašto si ti zadovoljan sa ugostiteljima? sa sa osobnim pa kompleksno je opet priča kao i svemu valjda ugostiteljstvu ovaj, mi smo isto jako puno učili tokom uh, godina najvjerojatnije neke stvari koje smo tad radili ne bismo ponovili i tako dalje ali ono to je uh, imali smo stvarno fenomenalnih radnika imali smo ono manje fenomenalnih radnika ali to, mislim da je to nešto ono kako inače ugostitelji prolaze kroz taj neki ovaj period kad imaš super osoblje, loše osoblje. A broj jedan mislim da je naj, najbitnija atmosfera na poslu, znači da a, tebi stalno netko ne visi za vratom, da je opuštena, da je zdrava atmosfera, da je, ono, mi imamo stvarno različite ljude od a, različitih nacionalnosti do a, ljudi iz drugih krajeva, Hrvatske, BiH ili okoline tu, bivše Jugoslavije i tako dalje znači bitno je da se oni osjećaju sigurno da su oni ono da je opuštena atmosfera na poslu ako ima nekih trzavica da se rješavaju odmah na, na licu mjesta uh, i ako je neko ono uh, ako postoji osoba koja koliko god dobro radila ako ona truje ostatak ekipe jer nezadovoljna, nezadovoljna osoba nezadovoljno osoblje ko ono trula jabuka zapravo Pokvari kako kaže pokvariti apsolutno sve i znali smo ono, mislim, se rješavati ljudi jer smo pricijenili da jednostavno drugi će profitirati ukoliko neke osobe nema tamo i tako dalje. Još isto jako bitna stvar je klijentela. Znači, ako ti dođeš na posao, znaš da će te neki lik maltretirati, pogotovo ako si cura, ne znam, recimo, radiš kao konobar i ako imaš dva krkana koji ti dolaze svaki dan, a mala šta ima danas ovo ono, nećete biti tamo ugodno raditi. Tako da ono, mi smo odmah uh, pokušali i sa samim menijem, što ti dođeš ujutro, e, daj mi duplu pelin, joj, možeš reći nekom, joj, ja, nažalost, nemamo vam alkohola uopće, jer on to ne vidi na meniju. Ti imaš tamo u frižideru, naravno, i kad dođe normalan gost, naravno, da ćeš dati pelin kovac u podne ili nešto, nije stvarno nikakav problem, ali imaš priliku odbit gosta, jer kaže, joj, nažalost, mi imamo ima svježi cijeđene sokiće, Pola litra 6 eura, želite malo cikle, džumbera, oni će samo za kolut točima i više se nikad Ili, neće vraćati. kažeš vrati. pelin 6 eura i... Da, ali bolje je takav da ni ne pije pelin 6 euro. Ovo je tako da... E... I što se tičete navečer priče, većinom nam dolaze žene, to je nešto, ja mislim, što smo iz basementa isto nas Da, da i kod nas je bilo 80 posto žena. Upravo, i, i identična situacija je i kod nas, žene valjda ne, i malo... Samo da dečki nisu saznali zato... to, pa... Nema nikom reći. <laughs> o, ma ne, kažem, tako da ono, kad žene dolaze, zna, znači da se osjećaju sigurno, imamo, nije nikad preglasna muzika, uvijek se može porazgovarati sa ljudima koji sjede s za stolom, nema ono gužvanja nema laktarenja nema stajaćih mjesta nema ono tu i tamo kad neko zakupi čitav lokal i onda naravno ljudi se minglaju, plešu, da. rade što god hoće jer ono oni su zakupili to imaju rođendan, momačku što, go, što bilo. Ove, tako da ono to je isto naravno svi uvjeti s kojima ljudi rade od plaće, slobodnih dana do izlaženja u susret joj imam krstitke jer mogu inače sam slobodan u četvrtak jer mogu, mogu li ovaj tjedan biti slobodan u utorak ok malo ćemo napraviti neke rušade u rasporedu nije problem tako da ono zapravo imati ono dobro osoblje zadovoljno osoblje sukus svega toga kažem opet i mi smo sigurno hrpi puta neku grešku napravili ko, da sa današnjom pameti bi možda drugačije postupili ili, ili slično ali mislimo ono da imamo jako zdrav odnos prema našem osoblju, A, tako da ono, imamo razgovore konstantno s njima, koji ono, znaju kad ih pozovemo, ne mora biti da ćemo ih kudit, može biti da će dobiti povišicu, jer smo jednostavno ono, mi zadovoljni s njima i, i slično. Tako da... Iznenadit će se u svakom slučaju kad ih pozove, Pa tako, kad da? ih pozovemo, ono, kao, ne, ne, znaju, uvijek su malo kao oprezni, ste, stegne ih u želucu, a opet ovisi je li ih Dagmar zove ili ih ja zovem. Da, to, da, da. svi voli više da ih ti Ali da. ja. <laughs> onda kad ih skupa pozovemo, to onda, onda je nešto sumnije. pretežno dobro nešto govorimo, ili kao neko upozorenje, ne, ne, ajde nemoj to tako raditi i, i slično. Ovoj, tako da kažem, sad imamo tu, tu ekipu ovaj, koja, koja se međusobno druži, što je isto ono, ljudima fascinantno, da. što nakon smjene znaju otići ono, na kavu negdje, Razgovarati o poslu ili ne razgovarati o poslu nije uopće bitno, ali ovaj, i mi idemo s njima na neke team building i da će cure ići na, na koncert neki u Austriju u osmom mjesecu i tako Jel firma On, plaća koncerti Firma, firma djelomično plaća, djelomično plaća, tu su ono ne znam i za, za rođendane si stalno nešto skupimo svi pomalo pa kupimo tom nekom i a, za svaku godišnjicu što su proveli u rucu dobiju neki poklon od, od nas dvoje, to od od firme, Ovo je, tako da ono kažem, dosta je kompleksno to sve i ono puno više moraš ja kao on neki vlasnik suvlasnik barmen i, i ne znam nije šta puno više vremena provodimo tu kao neki psiholozi mame tate nekad radnici vodoinstalateri mislim znaš i sam nego što se zapravo iza šanka ili kao vanjski da. I, i tako dalje a šta je next step next step pa nemam pojma iskreno nemam pojma, ne, ne, razmišljamo nešto previše unaprijed. ovaj ne razmišljaš o stupno... otvaranju ovaj, pa, deset ruceva ne, po... Ne, Ruć će, mislim, nikad ne reci nikad, ali ruc će uvijek biti samo jedan. A, to je nešto što smo, ajmo reći, odlučili ono sa 100% sigurnošću. Hoće li uvijek biti u Tomićevoj, možda odemo živjeti u Edinburgh, pa tamo otvorimo, nemam pojma. Ovaj, ali ono što sa 99% sigurnošću možemo tvrditi, da će bruc uvijek biti samo jedan. Jer jednostavno ne možemo. Dva Dva lokala, koliko god se ljudi trudili, mislim da uvijek podizanje kvantitete znači spuštanje kvalitete. Normal. Jer jednostavno ako ti se dva odvoda začepe u dva različita lokala u subotu na večer kad nema majstra, ti možeš otići samo jedan od čepita, ovi drugi će poplaviti, smrdit će u lokalu ili ne znam nije šta. Ovaj, to je jedna od stvari, jedna, ono, nismo neki megalomani, A, stvarno volimo sada lokal gdje jesmo, volimo ekipu, nismo preveliki, imamo neki 60-70 sljedećih mjesta sa, sa terasom. Neka sa, no, sa novom terasom. Sa novom terasom, pozdrav gradonačelniku. O, ovaj. A, ali Čisto okay. da ljudi znaju sa manjom terasom, <laughs> da, ne, sa manjom <laughs> ne, bilo terasom. Ne ovaj, Ma ne, stvarno, ne znam, I treba znati stat, znaš, jer ako stalno... Život je uvijek kad lako se uljuškaš, ono, imaš, dobiješ veću plaću, je super, ali ja bih još veću plaću. Ona imaš neki super lokal koji radi, ja bi još bolje radio da si mogu kupiti ne jedan, nego dva auta, ne Golf, nego, ne znam, Lamborghini ili ne znam nije šta. Tako da, ono, mi smo do, dosta, ono, nekako prizemni, bar mislimo sami za sebe. Ovaj, još uvijek 90% poslova obavljamo služeći se romobilom i pješice. Tako da, ono, nemamo nekih velikih. Sad, hvala Bogu, evo, prvi put u pet godina uspijemo otići negdje na tjedan dana. Na čak godišnji. Čak smo, čak smo i spojili dva tjedna godišnje početkom ove godine. To je, ono, stvarno bilo super i za nas i ono, iza radnike, najvjerojatnije. Lokal nije izgorio, tamo je na, na isto mjesto. Ovaj, kažem, imamo više slobodnog vremena, naravno, sad, ono, odradimo. Jedno, dvije tri smjene tjedno što je fenomenalno jer smo prije ono znali tamo spali duple smjene otići kući eventualno prošetati psa Koliko si dugo radili. to radio odnosno koliko pa si ajmo to reći dugo da je devet mjeseci bilo ono baš duple smjene da, bez dana odmora to je nakon ova, ajmo reći dvije, smo otvorili dvije, dvije, aha kad, kad, te, kad te, smo otvorili. Da, kad ste bili samo vas da. da kažem tad je mislim sa današnjim poslom naravno da je to neodrživo ne ali tad je bilo jako malo posla što te zapravo puno više ubije nego da cijelo vrijeme konstantno plivneš. Da, da, da. Jer ono, sjediti i vidjeti da ljudi, da ljudi nema, da niko ne dolazi, to je, to je ono najgore. Pričaj mi o tome. <laughs> ništa Perko, e, ja nemam više pitanja, mislim da je ovo bilo jedno e, zanimljivo i korisno, korisna priča za naše gledatelje, neko će nešto izvući zanimljivo, izvuk neko nešto korisno, a na kraju krajeva to je ovaj i svrha ovog našeg podcasta. Hvala ti na dolasku, a vama dragi gledatelji, lajkajte, šerajte, komentirajte i vidimo se sljedeći put. Pozdrav!